Dobar vam dan, dobro nam došli. Vrijeme je da s vama podijelimo informacije koje smo danas prikupili. Evo što donosimo u dnevniku. Prema broju spremnih projekata, čija vrijednost prelazi milijardu kuna, Osječko je sveučilište najspremnije u Hrvatskoj. Grad Osijek dobio sredstva za 57 asistenata u nastavi iz Europskog socijalnog fonda, za ostale sredstva osigurana u proračunu. Idućih nekoliko dana raskrižje Trpimirove i Vukovarske funkcionira kao kružni tok zbog postavljanja semaforske signalizacije i rasvjete. Prema broju spremnih projekata za gradnju obrazovnih objekata, čija vrijednost prelazi milijardu kuna, Osječko je sveučilište najspremnije u Hrvatskoj, izjavio je u Osijeku ministar regionalnog razvoja i fondova Europske unije Tomislav Tolušić. On je u pratnji suradnika nazočio prezentaciji projekata koje Osječko sveučilište planira financirati iz EU fondova. Ministar je poručio kako za njegova mandata uveden novi pristup prema Slavoniji treba i u buduće ostati konstanta kako bi potencijal ovoga dijela Hrvatske došao do punog izražaja. Prigodnom prezentacijom u rektoratu predstavljeni su projekti koji su prijavljeni ili su spremni za prijavu na EU fondove poput izgradnje Akademskog centra pravne izvrsnosti, Tehnološkog parka i drugih. Zbog stupnja spremnosti projekata i njihove vrijednosti, ministar je zaključio da je Osječko sveučilište najuspješnije u Hrvatskoj. Danas smo ovdje vidjeli preko milijardu kuna spremnih projekata kad govorimo o onome što je prijavljeno ili će biti prijavljeno. I ja vjerujem da će do kraja godine zapravo ta svota novca doći na područje grada Osijeka i Osječko-baranjske županije i naravno na prostore sveučilišta u gradu Osijeku, odnosno Osječko-baranjskoj županiji. Osijek je spreman, sveučilište je spremno, ministarstvo konačno ima sluha i razumije potrebe Slavonije. Radimo na tome da se ovaj grad i ovaj kraj razvije u pravom smjeru. Moram neskromno reći da je puno truda uloženo, shvatili smo što treba napraviti, formirali smo ekipu i evo u svom ovom uvodnom govoru sam rekao za neke poteškoće s kojima se susrećemo, kažem, ne želimo kukati, želimo da se objektivno zna u kojim uvjetima radimo i rezultati koji postižemo su nas zapravo jako razveselili, a ono što je najvažnije, to će osjetiti naši studenti i djelatnici. Ministar je obišao i radove u kampusu. Prorektor je naglasio kako su usporedo s izgradnjom kampusa, zgrada, fakulteta, knjižnice i drugoga, u upravi sveučilišta uzeli u obzir i ekonomsko stanje građana. Slijedom toga, pored velebnog kampusa, nije zanemaren i važan segment gradnje smještajnih kapaciteta. Roditelji nemaju novaca za privatne smještaje da studenti studiraju, dakle i njihova jedina alternativa su zapravo studentski domovi vrlo često. Osijek je do sad imao svega 900 mjesta, što je izuzetno malo na 18.000 studenata, ako uzmemo u obzir da zapravo 75% studenata nije iz Osijeka. I ovaj projekat, dakle, izgradnje novog studentskog doma sa novih 800 ležaja, dakle, koji vrijedi gotovo 175 milijuna kuna i gdje smo sad neposredno pred dobivanjem građevinske dozvole, zasigurno će povećati kapacitete i pomoći ljudima i slabijeg imovinskog statusa da studiraju i da nisu na taj način diskriminirani. Pišući i nominirajući projekte za EU fondove u rektoratu se zadnjih mjeseci intenzivnije savjetuju s resornim ministarstvom. Jednom mjesečno organiziraju se susreti ovdje ili u Zagrebu. Ja ovdje nisam gost, ja sam ovdje praktički redovito, barem na mjesečnoj razini, naravno kao i moji prijatelji i suradnici. I to je ono što Slavonija mora imati. Mora imati svoje ljude iz Zagrebu. Da li su oni iz Virovitice ili iz Osijeka ili iz Požege ili Slavonskog Broda, bitno da su odavde. Jer mislim da bez pravih ljudi gore ne možemo očekivati ono što već danas imamo, a to je zapravo da vidimo prave rezultate onog što Slavonci rade u Zagrebu. Tijekom susreta u rektoratu predstavljeni su i projekti koji su u gradu Osijeku aktualni ili će tek biti nominirani. Ministar je podsjetio na one koji su bliže realizaciji. Luka za rasute terete preko 17 milijuna eura, uskoro potpisujemo ugovor. Projekti prometne povezanosti, znači izgradnja novih tramvajskih pruga, nabava autobusa, znači cjelokupna ta priča je negdje oko 100 milijuna eura i nemojmo zaboraviti Osječku bolnicu, odnosno KBC Osijek, koji je godinama zapravo devastiran i nije niti opremljen, niti uređen kako treba. Tu također imamo nekoliko projekata koji su spremni i koji će uskoro biti izrealizirani. U isto vrijeme Osijeku stoji na raspolaganju novi financijski bazen kroz program integriranih teritorijalnih ulaganja. 44 milijuna eura na raspolaganju je ovoj našoj aglomeraciji, dakle Osijeku i njegovom okruženju, za bolje povezivanje, za stvaranje uvjeta za bolji razvoj gospodarstva i naravno za bolji život čitavog stanovništva ove regije.
a ova regija je u zadnjih 7 mjeseci osjetila koliko ministarstvo vodi računa o Slavoniji, a taj odnos treba i nadalje ostati konstanta, rekao je ministar. Među projektima koji se financiraju EU sredstvima posebno se ističe Osječka poslovna zona Nemetin. Jedan od prvih stanara te zone, predstavnik tvrtke Inspekto, danas je ondje i dočekao ministra regionalnog razvoja Tomislava Tolušića. Dolaskom tvrtke Inspekto u zoni će posao naći 20 ljudi, no broj zaposlenih u zoni u konačnici će biti troznamenkast. U zonu koja je izgrađena EU sredstvima, prvi stanari stižu financirajući također gradnju svojih objekata EU sredstvima. Prizor još ne otkriva puno, ali projekt Inspekto je poznat i obećavajući. Znači, ovdje se radi laboratorij za kontrolu namirnica, u stvari laboratorij za ispitivanje u području agroekologije, hrane i predmeta opće uporabe. Objekat je na 2400 kvadrata. Zaposlit ćemo novih 20 ljudi, ukupna vrijednost, znači, cijelog projekta je 25 milijuna kuna, 11.200 je bespovratno. Imate jednu odličnu sinergiju da radimo zone sa EU novcem, radimo objekte u tim zonama sa EU novcem, a zapošljavamo domaće ljude i svi oni koji će biti ovdje zaposleni će biti visoko obrazovani i svi više manje sa sveučilišta u gradu Osijeku. Posebnost ove industrijske zone je to što je to prva zelena zona u Hrvatskoj. Industrijska zona Nemetin prva je zelena industrijska zona u Hrvatskoj, što znači da će kroz bioplinsko postrojenje koje će se graditi ovdje u industrijskoj zoni kao jedan zajednički projekt grada Osijeka i sveučilišta Josipa Juraja Strossmayera opskrbljivati, dakle, sve stanovnike zone zelenom električnom energijom i toplinskom energijom, što će njima uvelike olakšati poslovanje. U zonu stižu Messer Plin Croatia, Lagermax te Inspekto. Sve njih privukla je visoka opremljenost zone i njezina prometna povezanost. Samo u infrastrukturu zone uloženo je 15 milijuna kuna. Centri kompetencija. Projekt su financiran sredstvima iz fondova Europske unije u sklopu operativnog programa Konkurentnost i kohezija 2014-2020. Zainteresiranim poduzetnicima, ali i znanstvenoj zajednici, jučer je u Osijeku predstavljeno na koji se način mogu uključiti u prednatječaj ovoga projekta. 105 milijuna eura iznos je koji je osiguran putem europskih strukturnih fondova za razvoj centara kompetencije koji će u suradnji s akademskom zajednicom, gospodarskom komorom ili HUP-om stvarati novu vrijednost kod poduzetničkih projekata. Dobivamo novi objekt u kojem poduzetnik razvija novi proizvod bez nekakvih velikih ulaganja i da unapređuje postojeći proizvod. Da li razvija novu vrstu, ne znam, stolice ako je drvna industrija ili nekakav takav proizvod, ne mora kupiti opremu za milijun eura jer nema te novce, ne mora ulagati u 100 drugih stvari, to sve napravi u centru kompetencija uz stručnu pomoć, razvije proizvod, plasira ga na tržištu i kad onda vidi da ima prođu na tržištu, onda kreće u nekakvu daljnju izradu svog novog pogona ili nabavu opreme. Pred natječaj koji je jučer objavljen, drugi je u nizu natječaja pametne specijalizacije, a onaj prvi vrijedan oko 100 milijuna eura već je polučio značajne rezultate. 105 milijuna eura će sigurno biti dostatno da brojni projekti se mogu realizirati. Ja očekujem da će isto tako i prijave u ovome vremenu, znači, koje će biti recimo predkvalifikacije, biti kvalitetne, da ćemo onda znati što ćemo u vrlo kratkom vremenu nakon što se realizira projektne prijave i odaberu koji će centri konkurirati. Priprema ovog natječaja traje već 2 godine, a svemu su prethodile opsežne analize poduzetničkih potreba i interesa. Definitivno Osijek, Osječko-baranjska županija i cijela Slavonija zaslužuju takve stvari. Ti objekti i ti projekti nisu tu da bi netko u njima sjedio i gubio vrijeme, nego da bi unapređivao gospodarstvo i stvarao nova radna mjesta. S obzirom da je ovaj dio Hrvatske pretežno poljoprivredno i prerađivačko područje, očekuje se najveći interes upravo na tim poljima gospodarstva. Ako govorimo ovdje o Slavoniji, da je to sve vezano za proizvodnju hrane, preradu hrane, uz drvnu industriju, na primjer, evo, vidjeli smo, imali uspješnice isto tako u Hrvatskoj, ako govorimo o industriji oružja i sve ostalo što dajemo su industrije koje su nama već poznate, ovo je da dajemo jedan novi doprinos da kvalitetnije i brže krenu u realizaciju tih projekata. Pred natječaj će biti otvoren oko 2 mjeseca, tijekom kojih će se napraviti odabir najboljih prijava koje će konkurirati za dio iznosa od preko 100 milijuna eura.
S visokih 96 od mogućih 110 bodova ocijenjen je projekt grada Osijeka Osigurajmo im jednakost 3, zahvaljujući kojemu će 64 učenika dobiti 57 asistenata u nastavi. Osim toga, grad je u proračunu osigurao dodatnih gotovo 1 000 000 kuna, te na taj način nastavlja tradiciju započetu još 2008. godine. Natječaj za asistenta otvoren je još sutra. Osigurajmo im jednakost 3 naziv je projekta kojim grad Osijek djeci s posebnim potrebama osigurava asistenta u nastavi zahvaljujući sredstvima Europskog socijalnog fonda. Ovo je treća godina za redom da Osijek sudjeluje i da je u samome vrhu. Točnije na 8. mjestu od 49 jedinica lokalne samouprave koje su se prijavile na natječaj s 96 od mogućih 110 bodova. Ukupni troškovi projekta su 2,2 milijuna kuna, od čega je 1 900 000 osiguran kroz ovaj projekt iz europskih fondova, a grad Osijek će sa 337 000 kuna, dakle onih 15%, kako to već kod projekata iz EU fondova biva, sufinancirati projekt. Kroz spomenuti projekt bit će osigurano njih 57 za 64 učenika. No, tu nećemo stati. Naime, i grad Osijek je u proračunu već osigurao sredstva za asistente u nastavi nevezano za ovaj projekt. Pa ćemo tako još gotovo 1 000 000 kuna iz gradskog proračuna izdvojiti u istu svrhu. Kada je riječ o asistentima u nastavi za djecu s posebnim potrebama, grad Osijek svojevrsni je pionir u Hrvatskoj. Naime, još daleke 2008. godine započelo je provođenje projekta tada namijenjenog isključivo djeci s ADHD-om. Kad smo krenuli, bilo je velikih prepreka od strane nastavnika, od strane ravnatelja, od strane roditelja. To je zapravo bila jedna borba, a sada je zapravo jedna suprotna strana. Sada nas svi traže, zato mi imamo i dalje i ovaj naš projekt. Potrebe su puno veće od spomenutih 64 djece. Kao i prošle godine, tako i ove, prijavljeno je približno njih 130. Nijedno dijete koje stvarno treba po određenim kriterijima, naravno ne po željama, nego po određenim kriterijima, neće ostati bez pomagača u nastavi, niti u ovoj školskoj godini. To je nešto zbog čega smo mi sretni i ponosni da možemo pokriti i zadovoljiti sve potrebe djece, odnosno roditelja koji za svoju djecu trebaju asistente u nastavi, iako bismo naravno bili sretni da je takvih asistenata što manje. Naravno da je lijepo kada nekoga zaposlite, ali znate zašto to govorim. Natječaj za asistente je raspisan, točnije sutra završava. Svi oni koji su dakle na tom natječaju se prošle godine prijavili, vjerujemo, oni koji nisu u međuvremenu pronašli posao, da će se prijaviti i ove godine, a oni će pri tom kandidacijskom odabiru, izboru imati nekakvu prednost jer imaju ipak jednogodišnje iskustvo, što posebno, ako nije bilo nikakvih problema o kojem će stručno povjerenstvo reći svoj sud, što posebno znaju cijeniti roditelji, jer ako je asistent kvalitetan, a u pravilu jest, onda su oni sretni da postoji kontinuitet brige, odnosno pomoći za njihovo dijete. Pravilo o prvenstvu zapošljavanja asistenata s iskustvom donijelo je ministarstvo u kojem će ugovori biti potpisani u utorak. Grad Vukovar proteklih je nekoliko godina kontinuirano jedno veliko gradilište. Posebice se gradska uprava skrbi o obnovi stambenog fonda kako bi se što više Vukovaraca, ali i ostalih građana Hrvatske, stalno nastanilo u grad na Dunavu. Trenutačno se u Vukovaru odvijaju radovi na obnovi stambenog fonda ukupne vrijednosti veće od 9 milijuna kuna. Gradonačelnik grada Vukovara Ivan Penava i predstojnik Državnog ureda za obnovu i stambeno zbrinjavanje Nikola Mažar službeno su danas otvorili građevinske radove na obnovi i izgradnji 9 više stambenih objekata koji obuhvaćaju ukupno 32 stana u Borovu naselju. Evo, danas počinjemo obnovu 9 više stambenih objekata u gradu Vukovaru. Samom tom obnovom ukupno ćemo 32 stana obnoviti, dakle, ili ih sagraditi. Osim toga, radimo na drugoj lokaciji još 4 više stambena objekta sa ukupno 8 stanova, dakle trenutno u fazi izgradnje 40 stanova u gradu Vukovaru. Ono što je najbitnije naglasiti da je ovo prva izgradnja nakon 2012. godine kada je izvođač otišao u stečaj. Evo, nakon 4 godine što su ove zgrade stajale ovako, napokon ćemo ih u roku 150 dana završiti. Ugovor o izvođenju radova sklopljen je s tvrtkom Zuber d.o.o. iz Zagreba, a ugovoreni rok izvođenja radova je 150 dana. Ovim dobijamo
stanove koji su površine 56 kvadrata, dakle stanovi koji mogu zadovoljiti potrebe obitelji sa djecom. Dobijamo da skratimo listu čekanja, ali dobijamo ujedno da i na neki način uvodimo red i u lokalnu upravu, samoupravu koja će dakle imati popunjen svoj stambeni fond. S druge strane rješavamo državu da kroz priču i najam dobiva određene prihode, a samim time rješavamo i ono što je po meni najbitnije, dakako, a to je stambeno zbrinjavanje ljudi koji još uvijek danas nisu stambeno zbrinuti. Ukupna vrijednost ovih radova koji se izvode u ulici Ivelole Ribara od brojeva 2 do 8 i 10 do 16 u Borovom naselju iznosi oko 6,2 milijuna kuna s PDV-om. Ono čemu svjedočimo danas u ovoj priči i obnovi višestambenih objekata još na nekoliko lokacija, od kojih je možda najvažnije za spomenuti 8 stanova u 4 dvodomke u ulici Jelena Kotromanić na Sajmištu, i možda što je ostalo nedorečeno jeste i obnova kuća u vlasniku građana grada Vukovara koja je također ovih dana krenula. Ukupna vrijednost radova na području grada Vukovara u ovom trenutku je oko 9 milijuna kuna. Dakle, trenutačno se u Vukovaru odvijaju radovi na obnovi 40 jedinica stambenog fonda, ukupne vrijednosti veće od 9 milijuna kuna. Kada kao jedinica lokalne samouprave imate godišnji proračun od milijun kuna, teško je očekivati neke velike projekte financirane vlastitim sredstvima. Često se dogodi da novca nema ni za izradu projektne dokumentacije. Ruku spasa pruža Ministarstvo regionalnog razvoja i EU fondova, a ministar Tolušić ovih dana obilazi i općine Osječko-baranjske županije kako bi se na licu mjesta upoznao sa situacijom. Jedna od općina koje Tolušić posjetio jesu i Vladislavci, u kojima živi svega 1900 stanovnika. Stoga im ni proračun nije na nekoj zavidnoj razini, svega milijun kuna. No kad se hoće, onda se i može, pa se tako iznos ulaganja u infrastrukturu na području Vladislavaca do Psina i Hrastina penje na čak 5 milijuna, pohvalio se načelnik ministru. Svake godine prijavimo po jedan projekt, neki projekti se odobre, neki projekti se ne odobre, ali ove godine smo prijavili projekt rekonstrukcije nogostupa u naselju Hrastin. Taj projekt je odobren, ministar nas je posjetio kao gost. Pogledali smo realizaciju projekta i isto tako naravno popričali o budućim projektima. Ja moram pohvaliti rad općine Vladislavci po onome što je isprezentirano. Puno spremnih projekata sa građevinskim dozvolama, iako mala općina, samo 1900 stanovnika, 3 naselja, ali puno toga što se može odraditi. Potrebe ove općine slične su kao i u ostalim malim jedinicama lokalne samouprave. Općina Vladislavci recimo isprojektirala projektnu dokumentaciju za izgradnju 22 km nogostupa, pješačkih staza, 5400 metara nerazvrstanih cesta, u svakom naselju po jedan trg, parkove, parkirališta. To je taj dio što se tiče same infrastrukture, javne infrastrukture, ali isto tako u budućnosti i izgradnje kanalizacije. Ministar je mišljenja kako ova općinska vlast može puno postići, a ministarstvo je može puno pomoći. Sve ono što općina projektira i što želi napraviti može se financirati iz EU fondova i zato mi tu i jesmo, da upravo ovakva područja dobiju te novce. Male jedinice lokalne samouprave često imaju problema i s financiranjem projektne dokumentacije. Ministar najavljuje neke pomake i po tom pitanju. To je nekakav idući naš plan da osiguramo nekakvih 30 milijuna kuna samo za projektnu dokumentaciju, ali upravo za ova područja prve i druge skupine nerazvijenosti. Znači da oni da im isfinanciramo dokumentaciju recimo 90% iznosu, također iz EU fondova, i da ih pripremimo za nekakvo iduće razdoblje, iduće godinu dvije, da imaju spremne projekte sa građevinskim dozvolama. Biće to konkretna pomoć da se potakne razvoj ovih općina, zaključuje Tolušić. Dobar dan. Ministar regionalnog razvoja i europskih fondova Tomislav Tolušić posjetio je općinu Vuka, gdje se susreo s načelnikom Damirom Maričićem, koji mu je iznio dio problema s kojim se to mjesto susreće kod apliciranja na natječaje sufinancirane EU sredstvima. Prošli smo na Ministarstvo gospodarstva, znači ovdje smo dobili novac za fasadu za društveni dom u Vuki, prolazili smo na Ministarstvo graditeljstva prošle godine i tako. Međutim, na Ministarstvo regionalnog razvoja ove godine nismo, vjerojatno bila velika gužva ili nešto, prijavili smo isto projekt pješačke staze, rekonstrukcije, nismo bili među onima koji smo prošli, možda ćemo biti na nekom drugom natječaju. Prioritet za općinu Vuka bilo bi raspisivanje mjera 7.2 i 7.4 koje bi pomogle u sufinanciranju obnove javne rasvjete te već spomenutih pješačkih staza, za što imaju pripremljene projekte i građevinske dozvole. Uvijek je problem malim općinama naći novci za dokumentaciju i za kvalitetno pisanje projekata, sve to košta. Upravo smo zato osigurali za sve razvojne agencije u svim županijama, recimo Osječko-baranjska županija, 1,5 milijuna kuna, za pisanje projekata upravo općinama kao što je Vuka, a vjerujem da ćemo uskoro onda imati prave rezultate i da će onda i općina Vuka dobiti te novce. Zato smo i danas tu, da vidimo što zapravo možemo u tom segmentu napraviti.
Na sastanku je još jednom naglašeno da je potrebno ulagati u kvalitetu života ruralnih područja iz kojeg stanovništvo puno više iseljava nego iz gradskih cjelina. Zaključak i ministra i načelnika da je u Vuki obavljeno puno kvalitetnog posla na pripremi dokumentacije koja će, nadaju se, brzo prijeći s papira u opipljive rezultate rada. Nogometašice Osijeka, višestruke prvakinje Hrvatske, pobjednički su otvorile kvalifikacijski turnir Lige europskih prvakinja, čiji su domaćin idućih 5 dana na osječkom stadionu Gradski vrt. Osječanke su uvjerljivo sa čak 14-1 pobjedile prvakinje Makedonije Dragon. Za ženski nogometni klub Osijek pogotke su postigle Šalek 5, Joščak 4, Andrlić 2, te po 1 Maltašić, Culek i Bojčić. Nažalost, Osječanke su u završnici utakmice ostale bez Radeljić, koja je nepotrebno dobila crveni karton. U prvom susretu turnira sastali su se Bjeloruski prvak Minski, belgijski Standard iz Liježa, a pobjedile su bjeloruskinje rezultatom 3-1. Nastavlja se razdoblje lijepog ljetnog vremena, sunčanog i toplog. U kopnenoj će Hrvatskoj puhati uglavnom slab, na krajnjem istoku povremeno umjeren sjeveroistočni vjetar. Jutarnje temperature zraka na kopnu će se kretati od 12 do 17 Celzijevih. U najtoplijem dijelu dana većinom od 27 do 29 stupnjeva. I na kraju jedna obavijest. Naime, od sutra ujutro na križanju Vukovarske i Trpimirove ulice ponovno će vrijediti privremena regulacija prometa na način da će raskrižje funkcionirati kao kružni tok. Biće postavljena odgovarajuća prometna signalizacija. Pješaci će moći prolaziti raskrižjem kao i do sada, samo uz povećan oprez, dok će se promet motornih vozila odvijati usporeno, te se vozače također moli za povećan oprez. Ovime zaključujemo današnji dnevnik. Hvala što ste bili s nama i lijep pozdrav!